Dragi gosti, drugarice i drugovi, poštovani sugrađani, cari invitati, stimatissimi ospiti, compagni e compagne, concittadini. Današnjom se svečanošću prisjećamo značajnog datuma u modernoj povijesti naše Pule, dana koji je za mnoge njezine građane označio prekretnicu u životu, samom je gradu dao novi smjer razvitka, dan kojim je završilo jedno strašno razdoblje u našoj povijesti. Život u Puli nakon završetka Drugog svjetskog rata bio je surov i težak. Pored sveopće oskudice, siromaštva, bolesti i nezaposlenosti, bilo je potrebno obnoviti mnoga razorena industrijska postrojenja i gradsku infrastrukturu. Koliko je to bio zahtjevan zadatak, dovoljno govori činjenica da je kraj rata Pula dočekala sa tek 26% neoštećenih zgrada. Mnoge su tvornice zatvorene jer su strojevi odneseni, a čak trećina stanovništva izgubila je krov nad glavom nakon bombardiranja Pule. U gradu je vladala stroga racionalizacija hrane, a liječnički je kadar masovno napuštao grad. U tako razorenom gradu stanovništvo je prolazilo kroz duboku podvojenost dviju sukobljenih idealno nacionalnih opcija, narodno-oslobodilačko-jugoslavenske i građansko-talijanske. Dolazak angloameričkih snaga bio je privremeno rješenje uprave nad gradom sve do zaključenja mirovnog sporazuma o novoj granici. Umjesto smirivanja stanja, normalizacije odnosa i pokretanja gospodarstva, polarizacija je i dalje postojala. Grad se duboko podijelio na dvije nepomirljive strane, a zadaća angloameričkih snaga nije bila laka ni jednostavna. U atmosferi sve dublje podjele među stanovništvom, u proljeće 1946. godine, počinje se iz grada dio stanovništva neorganizirano iseljavati u Italiju. Ciao, bella ciao, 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 partigiano.